U vijestima pogledajte. Svečanom sjednicom obilježen dan Zagrebačke županije. Svečanom sjednicom uz prigodan glazbeni program obilježen je dan Zagrebačke županije. Još davne 1759. carica Marija Tereza dala je veću samostalnost i ovlasti Zagrebačke županije, popularno zvanoj i Zagrebačkim prstenom. U znak sjećanja na taj događaj brojni visoki dužnosnici i uzvanici ukazali su na važnost i brojne uspjehe tog prostora. Danas je, čini mi se, jedna od najuspješnijih županija u novoj demokratskoj Hrvatskoj, u Republici Hrvatskoj. Prije svega to govorimo i iz razloga realiziranih projekata, programa koje smo u proteklom vremenu činili i radili. Zadnje vrijeme ili evo danas imamo dvije najveće investicije u Republici Hrvatskoj, a jesu na prostoru Zagrebačke županije. To je pogon Plive, proširenje, 120 milijuna eura investicija, i IKEA 100 milijuna. Na sjednici su posebno naglašene i nove mogućnosti kao i izazovi koje je pred sve stavilo još svježe članstvo u Europskoj uniji. Sada se nalazimo na mnogo većem tržištu s kojim dolazi veća konkurencija, pa je izražena nada da će se županija dobro snaći u novom okruženju. Župan Kožić istaknuo je da je županija već krenula s realizacijom projekata za koje bi tražili sredstva iz fondova Unije. Govorimo o vrlo konkretnim i projektima koje smo već dijelom doveli u određenu fazu pripreme. Najpripremniji je projekt regionalni vodoopskrbni sustav, to je projekt istočnog dijela županije koji pokriva preko 105 tisuća stanovnika. Vrijednost tog projekta je negdje oko 103 milijuna eura. I evo, ja se nadam da ćemo vrlo brzo moći taj projekat prijaviti na fondove Europske unije. Drugi je centar za gospodarenje otpadom i jedan koji radimo sa gradom Zagrebom i Krapinsko-zagorskom županijom, to je integrirani javni prijevoz. Kao i svake godine, na kraju svečanosti podijeljene su povelje i nagrade za doprinos ugledu i promociji županije. Među nagrađenima se našao i Kurt Kupljenovo, koji je pohvaljen za gotovo 30 godina čuvanja kulture i tradicije svog kraja. Ova nagrada županije za javna postignuća u Zagrebačkoj županiji i Republici Hrvatskoj puno znači budu Kupljenovo, pogotovo što ove godine slavimo 30. obljetnicu pa se lijepo poklopilo uz to, a uz to to je dokaz da naša županija prati, radi i nagrađuje najbolje. Izašao je najnoviji broj Zaprešićkog Špigla, časopisa za urbanu kulturu, sport i gospodarstvo. 20. srpnja u 16:30 ispred vršilnice u Novim Dvorima započinju 18. Zaprešićke žetvene svečanosti u organizaciji Zavičajnog ekološkog društva Zaprešić. Bok, ja sam Darko, predsjednik udruge Mladi Bronx. 27.7. organiziramo parti na bageru. DJ Igor, dobra zabava. Za 50 kuna roštilj, puno pića i dobro provod. Inicijativom portala zaprešićinfo.hr održat će se prva razmjena rabljenih udžbenika u Zaprešiću. Razmjena će se održati 17. kolovoza u prostorijama Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić od 10 do 18 sati kao i naredne dvije subote. Udruga Mladih Bronx 24.8. u 17 sati zove vas na Street Ball na glavnom gradskom trgu. Kvotizacija po ekipi je 70 kuna. Dođite i podržite projekte udruge jer se bavimo sportom protiv droge i nasilja. Udruga za promicanje kršćanskih vrijednosti organizira tjedan dana festivala koji započinje 26. kolovoza humanitarnom izložbom u Vršilnici s početkom od 20 sati te se nastavlja prigodnim dnevnim programima na trgu Ivana Pavla II. Sve do 1. rujna. Nogometni klub Zaprešić poziva sve dječake i djevojčice od 6 do 12 godina na upis u školu nogometa pod stručnim vodstvom Zdravka Zbukvića. Upisi u školu otvoreni su kroz cijelu godinu. Grad Zaprešić objavio je poziv za predlaganje programa javnih potreba u društvenim djelatnostima za 2014. godinu. Poziv za javne potrebe u društvenim djelatnostima otvoren je za područja predškolskog odgoja, školstva, kulture, tehničke kulture, sporta, socijalne zaštite i zaštite zdravlja. Više informacije o pozivu možete potražiti na web stranicama grada Zaprešića www.zaprešić.hr.